Hayata birilerinin yaşanmışlıklarından, yaralanmışlıklarından damıtılmış doğrularına doğarız. Yeter! Bu çocuk benim de babası olduğumu öğrenecek. Ne olacak o zaman? Hepimizi nasıl kandırdın ya? Nasıl? U seriji se istina polako počinje otkrivati i sve više izlazi na vidjelo. Dživan je u ovom procesu u velikom emotivnom vrtlogu. Njegov drugi šok dolazi kada sazna ko mu je pravi otac. Iako je mali spreman priznati da je Dživanov otac, Nur to nikako ne može prihvatiti. Njeno odbijanje da se otkrije istina stvara jaz između njih dvoje. To izaziva veliko udaljavanje između nje i Dživana. Tufan s druge strane saznaje ko je Dživanov pravi otac. To dodatno komplikuje situaciju. Nakon što veliki planovi Ferdinanda izađu na vidjelo, porodica se suočava sa ogromnim haosom. Situacija postaje sve napetija, a razilaženja u porodici su sve očiglednija. Lejla bez obzira na sve ostaje uz Dživana i želi mu pružiti podršku. Tokom ovog procesa Dživan pokušava ponovo pronaći sebe i skupiti snagu za dalje. Ostala je još samo jedna istina da se otkrije. Dživan treba da sazna ko je Lejla i ovo će se uskoro desiti. Međutim, Dživan će doživjeti veliki šok. Nakon što se otkrije istina, Dživan će se onesvijestiti i završiti u bolnici. Velikom susretu ostalo je još samo malo vremena. Tada će započeti veliki rat. Lejlina žeđ za osvetom će se tada rasplamsati. Lejla neće imati milosti prema Nur. Tufan je za sada miran, ali ubrzo će se i ono osvetiti Nur. Tufan će učiniti nešto zbog čega će Nur biti potpuno uništena. Lejla će ovu situaciju iskoristiti u svoju korist. Lejla će ubrzo otkriti istinu Dživanu, a to mu neće reći direktno. Ona će omogućiti da Dživan sam shvati istinu. Lejla će smisliti savršen plan. Možda ćemo gledati najuzbudljivije i najpredivnije scene u seriji. Ako želite da naša serija ne završi, ne zaboravite lajkovati video i pretplatiti se na naš kanal kako biste dobili obavijesti o novim objavama. Došli smo do kraja još jednog videa i vidimo se u našem sljedećem videu.